agresija. Dosta sam znao o INI, o procedurama, o načinu donošenja odluka, o stvarnoj kontroli kompanije. To se ne da promijeniti dok je tako. A ovo sve drugo je, da, nestvarno je, dalje je nestvarno. Nemoguće je da čovjek koji radi za, koji je on četvrti stupanj, dakle četvrta kategorija u kompaniji, radi za plaću 2000 eura, da autonomno donosi odluke takve magnitude. To je nemoguće. Dakle, za to je moralo znati, sigurno je znalo vodstvo kompanije. To su dečki iz Mađarske. Ovo iz Mađarske ne znači ništa loše. Ali oni su se izborili za takvu poziciju u kompaniji, rade šta hoće, naftu su uzeli sebi, tu nitko ne može postaviti pitanje i očekivati da će dobiti odgovor, a plin su dali šibicarima, međutim te šibice izazivaju ogroman požar. Kako je moguće da nekakva firma u Vinkovcima koja je osnovana između jedinice lokalne samouprave, dakle HDZ, da se ne uvrijede, i INE, kako oni mogu, gdje je logika da oni kupuju i preprodaju plin? Njihov posao je da osiguraju da Mata, Joza, cementara imaju plin pod nekakvim normalnim uvjetima, ne da to frkaju dalje dilerima koji to onda prodaju po 10-struko većoj ili 100-struko većoj cijeni. Ko mislite da je kupio, ne znam, dozu heroina? Ko mislite da je to sve znao po vama? Puno ljudi. Znači, oni iznad njega? Molim? Oni iznad gospodina Škugora? Pa naravno. I da li to, kako ste spominjali, indirektno i u Facebooku ili vladu? To ne znam. Ne, to ne znam. Gledajte, svatko ima ono što se u kaznenom procesu anglosaksonskom, irskom, još u 18. stoljeću zove benefit sumnje, benefit of the doubt. Dakle, moram ti do neke mjere vjerovati dok se ne uvjerim u suprotno. Na tom benefitu sumnje počiva kapitalistička ekonomija, naši ugovorni odnosi, općenito interakcije sa strancima. Dakle, ti u biologiji i u društvu vjeruješ bratu, ocu, majci, najbližim ljudima. Da bi se razvijali, moramo vjerovati ljudima kojima ne poznajemo. Taj benefit sumlje je osnova funkcioniranja zapadne civilizacije, kako mi poznamo. On je za mene ovdje narušen. Dakle, to ide, to ne znam. Ovdje je već smijenjen čovjek koji nije iz četvrtog, nego iz trećeg ešalona, no gospodin Vanđelić kaže da je zapravo smijenjena osoba koja se protivila Škugoru, smatrajući da ona... Tko je smijenjen, prosim? Smijenjen je direktor koji je bio iznad Škugora, dakle prvi u redu, treći ešalon. U ovom slučaju čini se da je na udaru i drugi ešalon, gospodin Vanđelić, kažu da su obojica, te dvije osobe, ti direktore u INI, zapravo bili protiv Škugora. Očito je ona neko od zaštitnika, mora biti neko iz nekog drugog reda. Gospodin, čije prezime ste sad nekoliko puta ponovili, ja ga nisam ni znao da postoji do jučer, ali izgleda da je on bio već smjenjivan. Dakle, on je već bio degradiran jednom u toku svoje karijere, da bi se onda vratio na početnu poziciju s kojoj može djelovati artiljerijski i na razne druge načine. Netko je to tražio od Mađara, jer ne možeš dobiti putni nalog u INA. Ovo sve govorim kao osoba koja je to pratila, koja ima iskustvo, znam dosta. A rekli ste sami u tom... Dakle, ne. Prema tome, oni mogu jedino zatvoriti oči, gledati u stranu i praviti se da se to ne događa. To se događalo. Dakle, netko, i novac je enorman. Novac je enorman čak i bez ovih poskupljenja uvjetovanih ratom, koji su nastala zbog rata. Dakle, čak i da nije bilo rata i ruskog napada na Ukrajinu, tu se opet radi o nevjerojatnim nesrazmjerima. Dakle, to su, kad gledate na kraju priče koliko su se omastili, na kraju je država dobila neki porez, ali od krivog pravnog subjekta. Pa to je, to skoro veća dobit nego što Pavo Vujnovac ima. To su nestvarni novci. Nestvarni. Drugo, to je očito, dakle, nestalo povjerenje među njima, dakle, danovi su im se oznojili, tu se onda uključuje nevjerojatno prvi čovjek odvjetništva u Hrvatskoj. E, brate, odvjetništvo je funkcija, dakle, i djelatnost povjerenja. Ti si vražiji odvjetnik, anđelov odvjetnik, božji odvjetnik, ti radiš za novac, radiš za svog klijenta, dakle, tu mora postojati veliko javno povjerenje, jer su mnoge javne ovlasti povjerene tim ljudima i toj profesiji. Ovo je strašan udar na profesiju što se dogodilo. Zatak odvjetnika bi trebao biti zastupa stranke. Lateralni ono izleti u nepoznato u poslovne aktivnosti, poput ove i inih, to svaki put sumnjivo. Ako se odvjetnik ne bavi svojim klasičnim ono poslom, a to je da zastupa klijente, bilo u civilu, bilo u kaznenom ili krivičnom, bilo u trgovinskom, šta ima odvjetnik biti suosnivač društva za trgovinu plinom. A gdje će oni ulagati svoje milijune? Još predsjednik ko mi šta ulagati? Milijune, zarade. Koje milijune? Pa niko nije uložio ništa u ovo. Ali odvjetnici zarađuju milijune inače, gdje će ih uložiti? Ne zarađuju milijune, ne. Neki ne možete od zastupanja, rijetke zarađuju. Neki, vrlo mali broj ljudi u odvjetništvu zarađuje dobro, još manji odlično, ostali žive.
Ovo nije situacija u kojoj ja mogu recimo sad reći, opet uzalud i uludo, da je ovo tema o kojoj bi trebali bismo govoriti na Vijeću za nacionalnu sigurnost. Ovo je treća, četvrta tema koju kandidiram za to vijeće, onako što je Plenković traži da se sastanemo radi rata, radi rata u Ukrajini. Ne mogu je dokazati. Dakle, ja nisam HDZ-ovac. Znam da zvuči grubo. Kad nemam dokaza, kad nemam ni indicija, ne mogu se upirati prstom u Plenkovića, da je previše povezanih ljudi i da se ti ljudi često pojavljaju u sličnim ulogama, to je točno. Ali neka, dakle, ovo imenovanje... Ne znam točno što su rekli. I neka to ovo ne shvate kao, dakle, naprosto, moj posao i nije da pratim svaku riječ oporbe i da se s njima solidariziram ili da ih podržavam ili da ih opovrgavam, kao niti sa vlašću, niti da sazivam sjednice sabora u trenutku u kojem, neovisno o tome što ja mislim o tome, u trenutku u kojem sabor ovako i onako prema hrvatskom ustavu počinje zasjedati za 2 tjedna, dakle imat će sabor. Ali vijeće za nacionalnu sigurnost ne. To mogu sazvati, ali ne sam, nego s premijerom. Iskustvom i znanjem, ako hoćete. Da sam prosječan učenik, sjedio sam u toj klupi, da sam pola vremena slušao sva što sam čuo i sva što zapisao. Ovo nisam vidio. Ovo je neviđeno. Dakle, šačica ljudi, od kojih je jedan ono prigradski egzibicionist, jedan je predsjednik udruge hrvatskih odvjetnika, koji se u tu poslovnu avanturu uključuje u sput, ubacuje se u vagon, očito zato što je nekome trebao, jer nije, taj netko nije znao i mogao kontrolirati procese. Zašto je taj šurijak na to pristao, to mi je još veći misterij, to je čisti hazard. I onda je isplata novca nekakvom čiči. Mislim, dedi ili kako, mislim, stvarno, svaka čast. Kako je moguće da uopće... I priča o tome, dakle, da je to, eto, država radi svoj posao. Pa ne znam, mislim, možda, znate, vi u Hrvatskoj možete, dakle, taj novac podići sa računa i onda u gotovini kupiti 20 nekretnina, a da vas porezna uprava ne pita odakle vam novac za te nekretnine, onaj tko vam je prodao nekretninu će se legitimirati na gruntovnici, na sudu, na kojem je ta nekretnina, dakle, Zagreb, Zadar, sve jedno, sa kupoprodajnim ugovorom. Nitko ga neće pitati odakle novac onome kome si ti prodao. Odnosno, krivo govorim. Dakle, onaj koji je dobio novac od prodaje nekretnine, koji je dobio torbu keša, će s tim novcem doći u banku i kao dokaz će donijeti kupoprodajni ugovor. Ima cijeli niz nelogičnosti. Dakle, država radi do neke točke. Nakon te točke, ja znam da nije idealno društvo u kojem država kontrolira baš sve. Tog se moramo plašiti. Dakle, država ima nadzor nad svakom transakcijom, svakim treptajem, udisajem, ono, svakom radnjem, obitelji, pojedinca, da se ukida papirnati novac, to je grozno. Ali u ovakvim slučajevima država to mora vidjeti. Kaže da je ovo dokaz da sustav funkcionira. No, može li biti dokaz da sustav funkcionira to što je sustav zapravo imao sreće, što su ovi bili toliko nespretni da novac spreme na račun jednog umirovljenika? Pitate me nešto retorički, što da kažem, da odgovorim plesom, osmijehom ili da citiram hrvatske literarne mudrosti iz pera ili iz kamere. A je li to dokaz da sustav funkcionira ili ne? Ma to me podsjeća na što, znači on je zaslužan za to. Pa tako je ispada prema onoj on je postavio sustav, tako kaže. Malo gasi požar ovoga s onim pompijerima i onda u jednom trenutku kaže, a sad ćemo demonstrirat spasavanje nekretninča se ne krećedu i spasavanje policijskih spis od lokalne policije. I sve razbio. I ovaj viče, Fermaj roko, ne spašavaj više. Fermaj, prestani. To je to. Dakle, Fermaj, nema više spašavati. Nema biti tako efikasan kao što jesi, miruj. Fermaj. Šetare kao da se radi, ne znam, o nogometnim ulaznicama. Pa nije to isto. Umjesto da to završilo na zalihama ili u distribuciji neke slavonske firme u Vinkovcima i da je to prodano hrvatskim građanima u Slavoniji i hrvatskim poduzećima u Slavoniji, to je završilo u Luksemburgu. Da, to se tako nije dogodilo. Ja sam vas pitala vezano uz mjere za pomoć građanima i poduzećima. Što se nije tako dogodilo? Nažalost se nije dogodilo tako. Aha, nažalost se nije dogodilo. Pa evo, ja kažem da je to prva stvar. To je prva stvar, dakle, na ovoj transakciji vidimo da se netko mogao grijati, ono, barem za trajanje ove preskonferencije, ovog našeg razgovora, moglo se cijeli grad grijati pol sata. To je već nešto. Dakle, razumijete o čemu vam govorim? Ne, a sad smo konkretno u ovoj situaciji, dakle...